Dobrodošli u Kontraste, ja sam Saša Čeramilac. U Hrvatskom saboru su sredinom mjeseca u hitnoj proceduri prihvaćene izmjene paketa zakona koji definiraju dobu koju je moguće zadržati se na tržištu rada, te kojima se na 65 godina vraća granica za starosnu mirovinu i smanjuje penalizacija za ranije umirovljenje. E sad, vraćanje te granice je bio jedan od zahtjeva referendumske inicijative 67 je previše, koja je zato prikupila više od 700.000 potpisa. A vlada je ovim izmjenama, prema riječima ministra rada i mirovinskog sustava Josipa Aladrovića, u cijelosti preuzela njihove prijedloge. Što je ostalo od prošlogodišnje mirovinske reforme? Kakva je budućnost mirovinskog sustava? U Kontrastima govore pomoćnica ministra rada i mirovinskog sustava, gospođa Milita Čičak, i bivši ministar rada i mirovinskog sustava, gospodin Mirando Mrsić. Dobrodošli. Dobar dan. Hoćemo krenuti od ovog vraćanja dobne granice. Dakle, prihvaćeni su zahtjevi referendumske inicijative sindikata koji su tražili da se to vrati. Tako zašto? Je. Kako zašto? 711.000 naših sugrađana je izrazilo volju da je 67 i previše, a podsjetila bi da je 67 kao uvjet za starost uveden 2014. mandatu SDP-a. Mi smo u okviru ove reforme od 1.1.19. ubrzali sa 38. na 33. godinu, uz naravno i povećanje uvjeta za prijevremenu sa 60 na 62, obzirom da su građani izrazili svoju volju. Vlada je pripremila izmjene zakona, Sabor je izglasao i zakon je donesen i stupa na snagu 1.1.2020. godine. Je li ispunjavanje te volje održivo dugoročno? Dakle, građani, uključujući i mene, možemo svašta željeti. Ja mogu željeti 3 puta veću plaću, 7 puta veću mirovinu, međutim, ako sustav to ne može izdržati, to mogu ostati puste želje. Zasigurno je duži ostanak u svijetu rada i kasnije ostvarivanje prava na mirovinu osigurava veću mirovinu, znači primjereniju mirovinu i bolje utječe na održivi sustav. Dugoročno gledano, što u stvari bila je naša ideja kroz mirovinsku reformu. Međutim, obzirom na ovo što smo sada već naglasili, bilo je potrebno to uvažiti. Što se tiče fiskalnog učinka, recimo u prvih nekoliko 5 do 10 godina ne stvara prevelike troškove. Primjerice, ovo vraćanje na 65 u idućoj godini polučuje 35 miliona dodatnog troška sa razine rashoda i minus od 9 miliona sa razine prihoda. U idućoj godini 90 miliona minusa. Uglavnom raste. Međutim, smatramo da druge mjere koje smo uveli kroz reformu, kroz paket od 6 zakona, će na odgovarajući način iznivelirati u sljedećem razdoblju, znači taj negativni efekt. A osim toga, znate da ćemo razgovarati sa socijalnim partnerima o, znači, produljenju radnog vijeka kroz radnopravne propise, jer onda bi na odgovarajući način smanjili i taj negativni efekt. Kako to mislite? To, ali to je sad isto omogućeno, dakle, ko želi ostati duže na tržištu rada? Ne. Vlada je povukla tih 6 ostalih zakona radnopravnih kako bi se sa socijalnim partnerima nastavilo dalje raspravljati i dogovoriti određeni model. Znači, to se radi o radnopravnim propisima, a zakon o mirovinskom osiguranju gdje se preuzima inicijativa je donesen. Znači, poanta općenito mirovinskog sustava je duži ostanak u svijetu rada, veće plaće, duži staž, veća mirovina. Mislim, to je nesporno. Međutim, evo, u ovim uvjetima ćemo razgovarati sa socijalnim partnerima kroz iduće razdoblje. Kad se za to steknu uvjeti, izmijenit će se i radnopravni propisi. Gospodine Mrsić, dakle, čuli smo, dakle, 2014. vi ste bili ministar, dakle, ta promjena na 67 godina. Doživljavate li to i koji vlastiti poraz zapravo? Da nije prepoznato nužnost takvog poteza, ili? A u prvom redu, gospođa Melita Čičak je bila načelnica sektora za mirovinski sustav kad sam ja bio ministar. Dakle, bila je u našoj ekipi koja je 2014. donijela novi zakon o mirovinskom osiguranju, gdje smo vrlo jasno rekli da sa 67 godina će se otići u mirovinu tek 2038. godine. I s time da smo tu postigli dogovor sa socijalnim partnerima, jer smo u isto vrijeme uveli i jedan novi institut, a to je dugotrajni osiguranik. Dakle, da oni koji su navršili 60 godina i 41 godinu radnog staža mogu ići u mirovinu, a da nisu penalizirani, što je veliki iskorak. Bio. I s druge strane smo u tom zakonu 2014. krenuli u razdvajanje mirovina. Dakle, vrlo jasno smo stali na stanovište da u mirovinskom sustavu moraju ostati samo mirovine koje su zarađene kroz rad, a sve druge mirovine po posebnim propisima, to povlaštene mirovine, braniteljske mirovine, mirovine vojske, policije i tako dalje, svih onih skupina, moraju otići izvan mirovinskog sustava i biti u drugom dijelu
Dakle, ili u ministarstvima ili u ministarstvu financija. Vlada HDZ-a ničim izazvana, žao mi je što gospođa Melita nije uspjela uvjeriti ministra Pavića i premijera Plenkovića da nisu trebali raditi ništa. Dakle, zakon je se provodio, vrlo jasno je bilo u zakonu određeno što i kako. Penalizacija je recimo bila vezana uz dob. Dakle, koliko ćete vi ranije otići u mirovinu, toliko vam penalizacija veća. Dakle, to je bilo nešto što je također bio iskorak u mirovinskom sustavu. Vlada HDZ-a ničim izazvana krenula je u ovu reformu i dobila je to što je dobila. I sada se zapravo sve skupa vratilo i na još prije nego što je krenulo. Vratilo se natrag i još u lošijoj varijanti. A zašto je vlada HDZ-a u to krenula? Zato što nije htjela ispuniti četvrtu preporuku Europske komisije, a to je razdvajanje braniteljskih i radničkih mirovina. Jer u onom trenutku kad je HDZ došao na vlast, prva odluka u Saboru bilo je ukidanje razdvajanja mirovina. Vlada je pokušala jednim spinom ili laži zaplašiti građane i ako ne odete u mirovinu sa 67 godina 2033. tada ćemo imati 45 milijardi kuna gubitka, bit će ugrožen mirovinski sustav. Ali je zatajila još jednu drugu činjenicu, da mi do 2050. Hrvatska svojim umirovljenicima treba isplatiti 1300 milijardi kuna mirovina. 1,3 biliona kuna mirovina. I ovih 45 milijardi je svega 5 promila toga što mi trebamo isplatiti. Prema tome, to uopće nije moglo uništiti mirovinski sustav. Ono što će uništiti mirovinski sustav je brujanje braniteljskih mirovina. Evo, mi 25 godina nakon završetka rata imamo 1097 novih mirovina, dakle braniteljski, imamo nove umirovljenike, buja nam taj dio. Također je ispod radara prošao još jedan dio koji je vezan uz Medvedov zakon o braniteljima, koji je rekao da ako ste branitelj i radite i odete u mirovinu, ako vam je mirovina ispod zagarantirane braniteljske mirovine, mi ćemo vam dati još 500 kuna na tu mirovinu, što je negdje otprilike za 20 godina još dodatni 25 milijardi kuna troška u mirovinskom sustavu, samo na ovaj dio što se tiče povlaštenih mirovina. Dobro, ajmo doznati, dakle, puno toga ste otvorili. Dakle, zašto se onda uopće išlo u te izmjene ako je tako funkcioniralo? Koje izmjene konkretno? Dakle, ovo da se, što je rekao gospodin Mrsić, dakle, vlada HDZ-a ničim izazvana krenula mijenjati neke stvari koje su već bile uhodane i riješene. Pa gospodin Mrsić je rekao puno stvari. Prvo, nisam bila načelnica sektora, nego sama voditeljica službe. Drugo, reforma mirovinskog sustava je provedena cjelovito. Ovo 65 godina starosna i 60 prije vremena su samo dvije mjere u okviru mnogobrojnih mjera koje su provedene kako bi se sustav učinio održivim i adekvatnim. Podsjetila bih da smo ispravili ogromnu nepravdu prema onima koji su u prvom i drugom stupu 62. godište i mlađe uvođenjem razmjernog dodatka na mirovinu i pravom na izbor na mirovinu. Poduzeli smo mnogobrojne mjere kako bi dalje razvijali drugi i treći stup. Mirovinski sustav je jako kompleksan. On se ne može gledati vrlo parcijalno i zahtjeva velike intervencije, što smo mi napravili. Imamo stvarno izuzetno dobre rezultate, samo bi nabrojala primjerice. Dobro, ali zašto se išlo mijenjati uopće taj dob, ta 67 godina, 2038. Ako je to već bilo doneseno? Upravo iz razloga što je u Hrvatskoj na razini godine za isplatu mirovina potrebno osigurati više od 40 milijardi, što imamo vrlo kratak mirovinski staž od 31 godinu, što se kroz mirovinski sustav, kroz duže razdoblje rješavali socijalni problemi, stečajevi i tako dalje. Znači, apsolutno je bilo potrebno u okviru starenja stanovništva, nepovoljnih demografskih kretanja poduzeti određene aktivnosti. Znači, promjene iz 2014. nisu bile dovoljne, ajmo to tako reći. To su samo neke promjene. Mi smo ovdje uveli, ako podsjetila bi vas, dodani staž za žene, 6 mjeseci po svakom rođenom djetetu. Promijenili smo formulu usklađivanja kako bi mirovinu učinili povoljnije. Evo, sad su isplaćene prve mirovine, ako se ne varam, sa novom formulom, povećane su mirovine od 1.7. za 2,44% plus ovo usklađivanje od 1.1. za 1,15%. Znači, na razini ove godine vlada je osigurala više od 840 milijuna za usklađivanje mirovina. Htjela bi se vratiti vezano za ovo razdvajanje mirovina. Prvo, da, u Republici Hrvatskoj nema povlaštenih mirovina, nego imamo mirovine po posebnim propisima. Kao i sve druge zemlje svijeta, percipiramo određene kategorije, imaju određene posebnosti kao što je vojska, policija,
obavještajni sustav i tako. Isto bih podsjetila da smo imali kao jedina zemlja u EU domovinski rat i na odgovarajući način percipiramo i hrvatske branitelje koji su nam omogućili da imamo Republiku Hrvatsku, suverenu državu. Htjela bih reći da u Hrvatskoj ima 1.240.000.000 umirovljenika. Od toga onih koji primaju mirovinu po posebnim propisima je 177.000. Pričali smo o ovih 40 milijardi na razini godine. Za posebne propise je potrebno osigurati 5,9 milijardi, od toga 4,6 za branitelje. Međutim, podsjetila bih da veliki broj umirovljenika po posebnim propisima ima veliki staž iz rada. Primjerice, branitelji 18 godina i 8 mjeseci, akademici 41 godinu, policajci 30 i tako dalje. Znači, kada se to sve razluči, za posebne propise, njih 177.000, koliko ih je bilo, isto toliko i kada je uvedeno razdvajanje 2014. godine, treba u stvari de facto iz državnog proračuna osigurati 2 milijarde. Htjela bih reći, razdvajanje koje je uvedeno 2015. šta je ono polučilo? Polučilo je zaostajanje usklađivanja mirovina po posebnim propisima za 1,11%, dovođenje u neustavni položaj te kategorije umirovljenika. Treće, faktori preračuna, odnosno faktori temeljem kojih se vršila razdvajanje na dio mirovine iz rada i dio po posebnim propisima, nije na odgovarajući način proveden, odnosno ne bi baš htjela reći da je bio odokativan, ali je bio nekakav prosječan. Znači, on nije odražavao stvarno mirovinu jedne osobe koja ima mirovinu po posebnim propisima. Tipa, ima 20 godina iz rada i ima, ne znam, 10 godina po posebnom propisu. Znači, ti faktori preračuna nisu odgovarali stvarnom stanju i slijedom toga je u stvari takvo razdvajanje pokazano ne kao neučinkovito i potpuno besmisleno i zato smo 1.1.2017. vratili usklađivanje na cjelokupan iznos mirovine. I istovremeno smo donijeli pravilnik po kojem računovodstveno vodimo vrlo precizno koliki dio mirovine se financira iz doprinosa. Kao što sam rekla, imaju značajan staž. Iz doprinosa, a koji iz državnog proračuna? Dobro, evo samo da čujemo. Dakle, što je govorila gospođa Malita, žao mi je što nije ali govorila. Ali mislim, meni je sad fascinantno, znači da, zajedno ste radili upravo na toj problematici. Žao mi je što, nije, da, što sada nije to govorila onda kad smo to donosili, nego je jasno radila sa nama u timu da se to napravi, ali okej, ljudi se mijenjaju pa mijenjaju i stajališta. Vrlo jasna je naš stav bio 2017. Dobro. 2014. da mirovine treba razdvojiti. Ovo nisu mirovine koje su zarađene iz rada. I one se moraju financirati iz proračuna i moraju se usklađivati. Ali i sad se financiraju iz proračuna, šta ne? Da, financiraju se, ali se usklađuju na način kao što se usklađuju mirovine iz rada. I s druge strane, kada vrlo jasno razdvojite, onda maknete mirovine po posebnim propisima, maknete sve one socijalne transfere koje idu kroz mirovinski sustav, onda rupa nije 17 milijardi, nego je, dakle, nedostatak je negdje otprilike oko 4-5 milijardi onog tranzicijskog troška kada smo prešli u drugi mirovinski stup. I onda to vam omogućava da vi podignete mirovine za 10-20%. Ovako, kad imate 40 milijardi pa morate podići za 10%, onda je to praktički nemoguće. Ono što smo također tada pokazali, da dio branitelja ima staž, to je jasno, i da taj staž treba financirati kroz doprinose. A sve drugo treba financirati kroz proračun, ovisno o tome. Evo, gospođa Melita vrlo jasno rekla da su te mirovine zaostajale zato što proračun nije imao novac. Prema tome, kada proračun ima novaca, te mirovine će rasti. Kada nema novaca, neće rasti. Dok mirovine radničke, one se moraju usklađivati prema troškovima života i porastu plaće. Dobro, zar je nekako bilo logično da ono što je ostvareno kroz rad jednostavno se naplaćuje iz mirovinskog fonda i tu se primjenjuju, dakle, i propisi i pravila i rastu te mirovine i tako dalje. A onda ovaj dodatak za povlaštene skupine koje vlada uredbama ili zakonima definira određene skupine imaju pravo na određeni iznos dodatka, vlada će te dodatke povećavati sukladno mogućnosti proračuna. I to je točno. Dodaci. Dakle, to je točno ono što smo mi. Zašto bi to onda bila sve skupa mirovina? Zašto to ne bi bila mirovina i dodatak? Pa zato što prvo 2001. godine se mirovine financiraju iz državne riznice, iz državnog proračuna. Samo je određeno, zna se šta se financira iz doprinosa, a šta ono de facto iz općih prihoda državnog proračuna. Znači, prvo da to razjasnimo.
Isto tako rekla sam da posebni propisi postoje u svim... Ali tu smo se doveli zbog toga što nemamo dovoljno radno aktivnog stanovništva. Dakle, imamo taj omjer umirovljenika i radnika takav da proračun mora intervenirati. U nekom idealnom sustavu, mirovinski sustav bi se financirao sam od sebe. Dakle, imamo tu solidarnost. Dakle, postojeći radnici uplaćuju poreze i doprinose, odnosno dodatak, odnosno plaćaju poreza mirovinsko i iz toga se financiraju aktualne mirovine. Što se tiče policije i vojske, tada smo također predložili, ostavili smo ministriti Šikića i ministru Paviću, valjda došlo do njega, zakon o profesionalnoj mirovini, koji vrlo jasno kaže da vatrogasci, policajci, obavještajne službe i tako dalje idu u mirovinu po posebnom, dakle, načinu, po profesionalnoj mirovini. To znači da ako vatrogasac sa 52 godine više ne može nositi onih 50 kila na ramenu, da ide u profesionalnu mirovinu. Ta mirovina se isplaćuje iz ministarstva unutarnjih poslova ili ono nadležno, a uz tu mirovinu treba raditi. Što se tiče, recimo, akademika koji imaju preko 40 godina radnog staža, njih, dakle, ta mirovina im se isplaćuje putem doprinosa, a ovaj dodatak akademski koji oni imaju na to se isplaćuje evo ministarstva obrazovanja. I to je vrlo jasno, onda transparentno, jer ono što niko nije protiv braniteljske mirovine. Ja nijednom trenutku nisam rekao da njih treba smanjiti. To je nagrada politike svih nas za ono što su oni radili u ratu. Ali je ono što ja želim je transparentnost. Jasnoća, da znamo zašto trošimo i koliko trošimo. Ajmo se vratiti na ovo što ste prvo rekli. Prvo, jasno znamo šta trošimo, koliko trošimo i na što trošimo. To uopće nije sporno. Drugo, sadašnji radnici, lijepo ste rekli, uplaćuju kroz doprinose za sadašnje umirovljenike. Mirovinski sustav se može dalje održavati i pratiti i stvarati samo na temelju gospodarskog razvoja i veće zaposlenosti. U tom smislu bih htjela naglasiti da svi sadašnji pokazatelji upravo ukazuju da su na gospodarski rezultati jako dobri i da imamo povećanje, istina blago, ali povećanje radnika u odnosu na broj umirovljenika. Isto bih podsjetila da je to izuzetno važno. Što se tiče profesionalne mirovine koje govori gospodin Mrsić, taj jedan model je postojao još i u vrijeme dok je on bio ministar i on nije odgovarajući i niti prihvatljiv na način kako je predložen, da se u četiri kategorije miješaju i oni po općim propisima i po posebnim propisima, da se bez ikakve analize i podloge i nekakve stručne verifikacije određuju nekakve uvjeti godina života i staža gdje bi se ostvarivala mirovina, ta takozvana profesionalna mirovina. I u stvari se od tog materijala koji je bio izrađen još u 14. godine de facto odustalo, jer se godinu dana do kraja mandata te vlade na njemu uopće nije radilo. Tako da o tome mislim da je suvišno govoriti. Činjenica je da u okviru mirovinskog sustava postoje jasne postavke koje se trebamo držati, a to je da moramo brinuti o sadašnjim umirovljenicima, što smo pokazali kroz povećanje formule za usklađivanje. Mirovine uredno rastu, povećane su mandatu ove vlade više za 13%. Najniže mirovine, to bi posebno naglasila, više od 240 tisuća umirovljenika smo dodatno pojačali od 1.7. To smo povećali za 3,13%. Razvijamo drugi stup, ispravili smo nejednakost koja se dogodila u odnosu na generacije, a to je ozbiljan problem, 62. i mlađe. I sada 2.500 ljudi koji su ove godine ostvarili mirovinu iz drugog stupa, njih 54% je ostalo u drugom stupu. A do prošle godine su imali 700 kuna manju mirovinu. Znači, mi želimo kroz razmjerni dodatak i mogućnost da vi izaberete koju mirovinu želite, želimo vas poticati da ostajete u drugom stupu, da drugi stup razvijamo, jer smatramo da jedino kroz mješoviti mirovinski sustav možemo osigurati primjerene mirovine. Ali nije se već davno trebao povećati taj postotak, taj omjer se već davno bio najavljen da se smanjuje, ide u korist drugog stupa. Da vrlo, vrlo jasno kažem. Dakle, od 2014. smo krenuli u izradu zakona o profesionalnoj mirovini sa ovim postulatima koji jesmo. Tada se krenulo, to je potpuno laž, što kaže gospođa Melita, da nije se napravilo dalje. Išlo se u analizu tih mjesta. To može raditi samo stručnjaci. Dakle, kada ko ide u profesionalnu mirovinu, kada je ta dob, kada on više fizički ne može izdržati svoje napore kao vatrogasci, policija, vojska, dakle, svi oni koji imaju beneficirani radni staž, vozači autobusa recimo,
I to je, taj proces se nastavio dalje, napravljena je ta analiza. Ja sam u Saboru dao prijedlog zakona o profesionalnoj mirovini koji smo i predstavili sindikatima i sindikati su to pozdravili, prema to, a je vlada rekla mi ćemo nešto napraviti bolje, pa to ništa ne volja, pa je to u Saboru odbijeno, ali nije se napravilo ništa. Ali opet da još jednu stvar kažem, da budemo potpuno transparentni. Da, imamo 170.000 povlaštenih mirovina po posebnim propisima. Ali pogledajte kakve su to mirovine. Mirovina braniteljska prosječna je 5.300 i nešto kuna. Mirovina radnička od ovih 1.200.000 kuna je 2.400 i nešto. Da sada 700. Znači duplo manja. I to je to što građani vide. I to je nepravda u mirovinskom sustavu koju to građani vide. I zato smo išli u to razdvajanje, da vrlo jasno kažemo da ovo što je država rekla da ćemo vam mi dati taj financijski dodatak za to što ste radili to u životu, da se zna koliko to košta. Jer to je nešto što građani očekuju od nas. Vlada očito je išla drugim putem jer jasno kupuje glasove HDZ branitelja i onda je to maknuo. A kad govorimo o usklađivanju, nije to vlada dala. Usklađivanje mirovina je po zakonu. Vi morate uskladiti toliko koliko vam rastu troškovi života. Ne, ono što bi bio porast mirovina, da je vlada sad rekla sve mirovine idu 10% gore. E, to je pravilo. Znači, vlada je samo poštivala postojeći zakon. Ovaj pristup je potpuno neozbiljan, to 10% aproksimativno. Mirovina je odraz staža i plaća. Točno je da je 2780 kuna prosječna mirovina. To je 43% prosječne plaće. Ali oni koji imaju 40 i više godina staža imaju skoro 4000 kuna, ali imamo problem što jedva 20% naših umirovljenika ima toliki staž. Zato je nama u interesu da ljudi duže rade, da to svijesti, da duži rad osigurava veće mirovine, što se može vidjeti po ovim dugogodišnjim umirovljenicima. Apostrofiranje stalno branitelja i njihovih velikih, visokih mirovina mislim da je potpuno neopravdano i priča da to utječe na mirovinski sustav je apsolutno deplasirano. 5.900 je prosječna mirovina, 71.000 HRVI-a. Znači, hrvatski branitelj iz Domovinskog rata. I to nije nikakva nagrada. To je mirovina donesena sukladno propisu o zakonu o hrvatskim braniteljima. I rekla sam da imaju veliki dio staža, s tim da bih htjela reći da HRVI ima 18 godina i 8 mjeseci, a oni koji idu prema općem propisu pa imaju određene povoljnosti iz zakona o hrvatskim braniteljima imaju više od 28 godina mirovinskog staža. Dobro. Ostalo nam je doslovno još minutu. Neprijeporna je činjenica da imamo loš omjer radno aktivnog stanovništva i broja umirovljenika. Možda trenutni ekonomski pokazatelji idu ka tome da se tu nešto malo mijenja, međutim tempo promjene daleko premali, pogotovo kada se uzme u obzir broj radno aktivnog stanovništva koji je otišao iz države u proteklih godina u potrazi za boljim životom. Dakle, to je jedan ogroman problem koji nas u principu čeka u budućnosti. Sve ovo što smo sada govorili, nemojte se ljutiti, ali to je pretakanje iz šupljeg u prazno. Činjenica da je prosječna mirovina u Hrvatskoj iznosi 300 i nešto eura. Sa time nije moguće živjeti i neće biti moguće živjeti. Dok ne dođe do reforme državne uprave, dok država ne postane jeftinija, dok ne bude imala toliko općina koliko ima i županija i raznih namještenika, ne govorim sada o profesorima, ne govorim o liječnicima, govorim o jednom čitavoj drugoj plejadi ljudi koji su na teret državnog proračuna, dotad se ni ovo neće moći mijenjati, neće moći padati porezi, neće moći rasti plaće i neće moći samim kad raste plaća, onda rastu i doprinosi u principu za mirovinsko osiguranje i onda mogu rasti i mirovine. Sasvim sigurno da smo 4 godine izgubili jer HDZ-ova vlada nije napravila ništa od te 4 godine, a ekonomska situacija ne bila dobra. Reforme se radi kad je situacija dobra. Reforme se ne rade kad je situacija loša. I sasvim se slažem da je trebalo smanjiti broj općina, smanjiti broj županija, pojeftiniti državu. Ali nijedna vlast do sada se nije bila kadra uhvatiti s time u koštac. Pa ja bih se držala teme mirovinski sustav, izuzetno važan, kompleksan. Ajmo duže ostati u svijetu rada, ajmo kasnije ostvarivati pravo mirovinu, ajmo raditi uz mirovinu. Ali nema ko raditi, Melita. Nema ko raditi u Hrvatskoj, to je problem. To je izazov Europske unije, ne samo Hrvatske. Hvala vam puno vašem vremenu za Al Jazeera. Ogromna tema i jako puno posla da se tu stvari poslože kako trebaju. Poštovani gledatelji, gledali ste još jedne kontraste. Hvala na pozornosti i doviđenja.